Znate i sami, 100.000 kuna je za naše razmjerno lokalne uvjete dosta velik novac koji će se dodijeliti upravo jednom poduzetniku. Htjeli smo ovo napraviti na jednoj visokoj razini upravo zbog toga da se sve moguće interesne sfere razbiju i da doista ovi ljudi koji su kompetentni, najkompetentniji u biti u Hrvatskoj, da donesu ovakvu jednu odluku, da doista donesu odluku koji je to najbolji biznis plan na području grada Bjelovara koji doista treba nagraditi sa 100.000 kuna. Ono što je definitivno da nikad nije bilo toliko ulaganja, toliko sredstava nismo predvidjeli za ulaganja u gospodarstvo i rast investicija kao što to je ove godine. Želimo biti prijatelj sa investitorima i da se u gradu Bjelovaru pametna ideja vrijedi puno više. Mislim da je potrebno u hrvatskom društvu mijenjati paradigmu. Dakle, ne možemo svi raditi u ministarstvima, ne možemo svi raditi u poduzećima gradskim, ne možemo raditi u gradskoj upravi, u županiji, mora se neko baviti poduzetništvom jer to je ono što stvara nove dodane vrijednosti.